Аз стана хоч директор на основна школа Хасан Кикчетов. Данас сме присутствали, видели сме радове у спортској сали. Шта ће значити за основну школу и ученика ове школе реновирана дворана? Učenici naše škole iz zadnjih posljednjih godina imali su jako loše uvjete za izvođenje nastave tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Posebno teška situacija nastupila je sa ovim poplavama i kišama, gdje su učenici najveći dio nastave izvodili vani, čak i kad vremenski uvjeti nisu bili odgovarajući. Zahvaljujući saradnji vijeća roditelja i kompaniji ArcelorMittal, znači sala je sad dovedena u takvo stanje da će naši učenici zbilja imati uvjete za izvođenje nastave. Koliko je to učenika? Naša škola broji oko 527 učenika, znači to je ukupan broj učenika na nivou škole, s tim da imamo dvije područne škole, to su učenice od 1. do 5. razreda, ali u centralnoj školi, znači nastava tjelesnog i zdravstvenog odgoja bila je ograničena na samo jedan dio sale. Sad, eto, kažemo opet, zahvaljujući ovoj akciji i renoviranju sali, naši učenici će konačno imati uvjete. Hvala najviše, sretno.